Gospodine predsjedavajući, kolege i kolegice zastupnici. Kad govorimo o Zakonu o strancima i govorimo o zapošljavanju i boravku stranaca u Hrvatskoj, naravno da ne govorimo samo o tržištu rada i potrebama hrvatskog gospodarstva, nego govorimo i o bitnom demografskom, a vidimo i sigurnosnom pitanju. Skandalozno je da je Odbor za unutarnje poslove i nacionalnu sigurnost jučer dao negativno mišljenje, a da se danas tako malo o tom negativnom mišljenju govori. Što to znači? Znači li negativno mišljenje Odbora za nacionalnu sigurnost da ovaj zakon ugrožava nacionalnu sigurnost RH? U obrazloženju ovog zakona nedostaju projekcije, demografske i sigurnosne projekcije. Koje procese on otvara i što će donijeti za 10, za 20 ili 50 godina? Što mi uopće želimo postići ovim zakonom? Čuli smo od prethodnika priče o tome evo tko će uplaćivati u fondove za naše umirovljenike. Kao nema radne snage, neće se uplaćivati za mirovine itd., stranci su nužno potrebni. No ako malo pogledamo iskustvo zapada i migracije zadnjih 10-tak godina, pitanje ono što se danas događa, je li to radna snaga koja će puniti proračune ili će vremenom postati kao posljedica tog procesa novog naseljavanja opterećenje za državne proračune i socijalu. Hoće li nam doći neki novi August Šenoa, njegovi preci, Ljudevit Gaj, Josip Juraj Strossmayer, inženjeri, arhitekti, vrhunski svjetski stručnjaci ili će doći stanovništvo kako danas viđamo u Molenbeeku ili predgrađima Pariza ili u Malmeu. To su sve stvari o kojima treba raspraviti. Opravdava se ovakav zakon pričom o skrbi za gospodarstvo i za naše poduzetnike i poslovanje. Mi i u našem predizbornom programu i onome što radimo i radit ćemo apsolutno želimo pomoći prije svega malom i srednjem poduzetništvu u Hrvatskoj. Ali postoji puno stvari koji sigurno i mogu olakšati život i poslovanje, a koje se ne čine. Od ukidanja parafiskalnih nameta, stvaranja pravne i poslovne sigurnosti koja bi onda konačno privukla strane investicije. Ono što dolazi u jednu Poljsku ili Slovačku, a ne dolazi u Hrvatsku. Dovoljno je vidjeti aferu vjetroelektrane i točnije poticaj i sve ovo što se događa oko nje za shvatiti kolika je koruptivna mreža i zašto ozbiljan kapital izvana tu ne investira u otvaranje radnih mjesta. Zatim pojednostavljivanje poslovanja u formalnom smislu i na koncu smanjenje poreza. Sve to se može učiniti, ali se ne čini. Kako ćemo smanjiti porez kada smo jučer čuli kako će se obilato predizborno častiti ljude koji imaju i 2 i više nekretnina na jednoj od najskupljih lokacija u zemlji, a to je središte grada Zagreba, da će im se iz proračuna, dakle uzimati svima nama, najviše poduzetnicima, zaduženje možda i djeci i unucima, častiti nečiju drugu, 3. ili 5. ili 10. nekretninu sa 50% konstrukcijske obnove. Naravno, iz toga izuzimam ljude koji ne mogu doći do svog vlasništva jer su u njima zaštićeni najmoprimci, to je drugo pitanje. Zašto uopće ukidati kvote? Što je falilo kvotama? Prati se tržište rada i Vlada donosi odluku o kvotama. U čemu je problem bio s kvotama? Zašto te uzde da ispustimo iz ruke? Članak 91. stavak 4. se eksplicitno poziva na Marakeški kompakt. Jedan vrlo problematičan dokument čije je donošenje najbolji pokazatelj demokratskog deficita jer je zaobiđen Sabor RH, a koji u sebi nosi brojne očito svjesno ostavljene pukotine, a nešto od toga se vidi i u članku 66. stavak 2. koji govori o spajanju obitelji. U tom stavku 2. članka 66. ne mora se čak ni pružiti dokaz o postojanju obiteljskog odnosa, nekako se može zamuljati pa i primiti taj pseudo član obitelji. To me jako podsjeća na one problematične točke o kojima sam javno i pisao i govorio glede Marakeškog kompakta. Govorimo o integraciji ljudi koja je naravno dobro došla, a istovremeno se stavlja da u 4 godine članovi obitelji nakon 4 godine boravka, dakle mogu dobiti trajni boravak ne više 5 i ne moraju položiti hrvatski jezik i poznavanje latiničnog pisma.
Pa kako neko u 4 godine je tu, integrirao bi se u društvo, a nije naučio osnove hrvatskog i latinice. A onda je to pak u kontradikciji djelomično sa čl. 154. istog ovog zakona. Uglavnom, mi ovakav zakon ne možemo podržati, nije to samo mišljenje odbora da on ugrožava nacionalnu sigurnost, nego i puno drugih stvari od kojih sam neke naveo. Hvala.